Ne možeš slomiti osobu koja se ne boji jesti sama. Osobu koja se ne boji odbijanja, koja se ne boji izgubiti prijatelje na tom putu, jer ta osoba već je pogledala tišinu u oči. Već je sjedila u samoći, bez buke, bez publike. Već je naučila kako sama sebi zapljeskati, kako se podići bez tuđih riječi i potvrda. Ne možeš srušiti nekoga tko je prestao čekati odobrenje drugih. Nekoga tko je bol pretvorio u snagu, tko je padove pretvorio u lekcije, a rane u mudrost. Takvu osobu ne drži pljesak, ne hrane tuđa mišljenja. Nju drži nešto puno jače od toga. Pokreće je sila koja se zove samopoštovanje. I kada jednom naučiš stajati sam, na vlastitim nogama, u vlastitoj istini, mogu te pokušati gurnuti, mogu sumnjati, omalovažavati, povlačiti unatrag, ali nećeš pasti. Ako ne slijediš snagu uma, vjerojatno više nikada nećeš čuti ovaj glas. Ali ako ga slijediš, čestitam, jer rasteš svaki dan.